Dragi učenici sedmih razreda, lijep pozdrav. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Ja sam Anita Kiš Popović, profesorica hrvatskog jezika koja voli izazove. Volite li vi izazove? Što za vas znači pomicati granice? Pomičete li granice tijekom učenja? Danas ćete pomicati granice, širiti svoje znanje i izoštravati svoje sposobnosti. U temi Pomičemo granice krije se današnja lekcija Kratice i pokrate. Što vas očekuje tijekom ove video lekcije? Danas ćete promišljati o funkcionalnosti jezika, uočavati, uspoređivati, povezivati i zaključivati o pravilima o pisanju kratica i pokrata, preoblikovati tekst upotrebljavajući kratice i pokrate, služeći se pravopisnim priručnikom. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku, mobilni uređaj, računalo, prijenosno računalo ili tablet. Video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku. Znak za pauzu na sličici znači će da što morate zapisati u svoje bilježnice. Budite pažljivi. Tijekom ovoga sata osvajate bodove. Skupljat ćete kapice znanja. Potražite na svojemu mobilnom uređaju, razgovoru na društvenim mrežama, riječi koje su skraćene. Promotrite ih i usporedite s istaknutim riječima u rečenicama na sličici. Sad izrecite njihove cjelovite nazive. Razmislite, pripadaju li istaknute riječi standardnom jeziku? Postoje li pravila o kraćenju riječi? Mogu li se ili trebaju li se sve riječi kratiti? Do kojih ste zaključaka došli? Pri dopisivanju s prijateljima često posegnete za što kraćim, nerijetko stranim izrazom, ili čak kombinirate strane i domaće izraze, pa i brojke i slova. Ipak, postoje pravila o kraćenju riječi. U školi, odnosno u svakoj službenoj uporabi, treba pisati hrvatskim standardnim jezikom, odnosno primjenjivati pravopisna i gramatička pravila. Takav je tekst svima razumljiv. Na sličici je prikazan grafikon. On je također jedna vrsta teksta. Pozorno ga promotrite. Uočite što se prikazuje grafikonom, koji su njegovi elementi, što se njime želi postići ili prikazati. Pozorno promotrite riječi koje nisu napisane cjelovitim izrazom. Zaustavite video zapis ako je to potrebno. Vratite se na prethodnu sličicu i iščitajte podatke s grafikona. Zapišite ih u bilježnicu. Vjerujem da su vaši odgovori slični mojima. Usporedite ih. Sigurna sam da se s grafikonima susrećete u mnogim nastavnim predmetima, ali i u svakodnevnom životu. Ako ih znate točno iščitati, mogu vam pomoći primjerice u rješavanju matematičkih zadataka ili u zaključivanju o kakvoj pojavi u društvu. Razmislite o tome gdje sve vidite grafikone i jeste li ih uvijek mogli točno iščitati. Da biste točno iščitali grafikon, morate poznavati sve njegove elemente. Pozorno promotrite riječi u određenom stupcu. Koje su sličnosti, a koje razlike? Tako je, riječi u lijevome stupcu pišu se malim slovima i u pravilu završavaju točkom. Riječi u desnome stupcu pišu se velikim slovima i u pravilu ne završavaju točkom. Sigurna sam da ste zaključili da se u prvom stupcu nalaze kratice, a da su u drugome stupcu pokrate. Zaključite i izrecite kako nastaju kratice i pokrate. Tako je, one nastaju kraćenjem jedne ili više riječi. Kako nastaju kratice? Proučite kratice iz izvješća profesorice Popović i spojite ih s odgovarajućim načinom. Riječi kratimo na početno slovo, početni suglasnički skup, početno i posljednje slovo ili posljednji slog, na početno slovo ili slog u kombinaciji s kojim drugim slovom, skupom ili slogom. Profesor, doktor znanosti, broj,
Učenik, škola, godina, hrvatski i razred. Ako ste točno riješili zadatak, osvojili ste jednu kapicu znanja. Odgovore zabilježite u bilježnicu. Nemojte zaboraviti i na kapicu znanja. Izrecite slovo ispred točnog odgovora. Točan odgovor odvešće vas na odgovarajuću stranicu. Gdje možemo pronaći detaljna pravila o pisanju kratica? U hrvatskom pravopisu ili na hrvatskom jezičnom portalu? Tako je, detaljna pravila o pisanju kratica možemo pronaći u hrvatskom pravopisu. Učenici 7. razreda pisali su kratku provjeru znanja o kraticama. S pomoću poveznice na hrvatski pravopis i dosadašnjega znanja pomognite profesorici Popović provjeriti odgovore te objasniti učeničke pogreške. Prvi zadatak glasi: napišite koji rodovi i brojevi postoje u hrvatskom jeziku. Služite se kraticama za rod i broj. Kako biste vi riješili ovaj zadatak? Slobodno ga zapišite u svoje bilježnice. Ovako su odgovorili vaši vršnjaci. U hrvatskom jeziku postoje tri roda i tri broja, muški, ženski i srednji rod i jednina i množina. Profesorica Popović ipak je istaknula dvije riječi. Objasnite zašto. Odlično. Ako se krate dvije riječi kao što je to muški rod, obično se u kratici piše bjelina između slova. Ako se krati jedna riječ, nema potrebe za dvijema točkama. Jeste li primijetili još koje je pravilo u ovome primjeru? Pogledajte kraj rečenice. Točno, ako se kratica nalazi na kraju rečenice, nije potrebno pisati dvije točke. U drugome su zadatku učenici trebali navesti sve padeže hrvatskoga jezika, a oznake za padeže zapisati kraticama. Kako biste riješili ovaj zadatak? Pogledajte kako su riješili učenici profesorice Popović. Neke riječi mogu imati dvije kratice, kao što smo imali riječ razred na prethodnoj sličici ili u ovome zadatku kratice za padeže. Jesu li ova rješenja točna? Tako je, oba rješenja su točna. Pročitajte treći zadatak. Biste li vi ovako dopunili rečenice? Ako se slažete s ovim odgovorima, i vi ste točno zaključili o pisanju i čitanju kratica. Kratica se čita kao puna riječ i ona se u pravilu ne sklanja. Sljedeći je zadatak imao dva dijela. Učenici su prvo morali prepoznati koja rečenica nije napisana u skladu s pravopisnim pravilima o pisanju kratica. Zaokružili su slovo C ispred rečenice, posjetili smo gđicu Anu. Objasnite zašto su odabrali taj odgovor. Kratica Svete točno je napisana, malim slovom i s točkom na kraju. Učenici su prepoznali da se kratice gđa i gđica sklanjaju i da iza njih ipak ne treba pisati točku. U B zadatku morali su napisati svoj primjer. Iako je primjer točan, napisao sam pismo gđi Maji, profesorica je istaknula prvu kraticu. Ponekad u jeziku postoje iznimke od pravila, pa se tako kratica za gospođu piše bez točke, a kratica na primjer bez bjeline, kao i kratica i tako dalje. Jeste li pomaknuli svoje granice? Jeste li naučili što god novo ili utvrdili ako ste znali? Nadam se da sam vam pokazala jedan od načina kako možete vrednovati svoje znanje, ali i znanje vršnjaka. Vrijeme je za primjenu znanja. Prepišite rečenice tako da istaknute riječi zamijenite odgovarajućim kraticama. Jedan od glavnih likova pomoći će vam s rješenjima. Ako ste napisali sve kratice kao Harry ili ste imali jednu pogrešku, dodijelite si još jedan bod, odnosno još jednu kapicu znanja. Čestitam vam! Poznajete pravila o pisanju kratica. Zapamtite, kratice se pišu malim slovom, uglavnom na kraju imaju točku i najčešće bjelinu između slova ako se krate dvije riječi i obično se ne sklanjaju.
Sad pozorno proučite sljedeći zadatak koji je profesorica Popović zadala svojim učenicima. Zadatak se sastoji od triju dijelova. Budite jako pažljivi. Ovaj zadatak nosi 2 boda. Zaustavite video lekciju i više puta pročitajte pravila o sklonidbi i pisanju pokrata. Ako ste bili pažljivi, lako ćete uočiti pogreške u sklonidbi i pisanju pokreta u isječcima iz medijskih tekstova. Prepišite rečenice u svoje bilježnice tako da budu pravopisno točne. U prva 4 primjera uočavate da su pokrate u muškome rodu i nastavak iza spojnice mora odgovarati imenicama muškoga roda. Primjeri Nasa i Fina pokrate su ženskoga roda pa ih tako moramo isklanjati. Sjetite se da se pokrate ženskoga roda mogu pisati i kao vlastite imenice, odnosno samo prvo slovo imena pišemo velikim početnim slovom. Sigurna sam da poznajete pokrate iz prethodnoga zadatka. Prepišite rečenice u svoje bilježnice tako da pokratu zamijenite cjelovitim imenom. Pazite na pravila o pisanju velikoga početnog slova. Svoje odgovore usporedite na sljedećoj sličici. Ako ste točno riješili oba zadatka, zaradili ste 2 kapice znanja. Ako ste točno riješili 1 zadatak, vaša je 1 kapica, odnosno 1 bod. Provjerite svoje odgovore. Koliko ste bodova usvojili? Zaključite na temelju rečenoga i osobnog iskustva o uporabi kratica i pokrata. Objasnite zašto niste pokrate UNESCO i NASA pisali cjelovitim imenima. Tako je. Njihovi su cjeloviti nazivi na engleskom jeziku i jednostavnije ih je pisati pokratom. Zato je važno poznavati pravila o pisanju kratica i pokrata. Na početku sata govorili smo je li potrebno i točno kratiti sve riječi. Sigurna sam da ste svi odgovorili da nije. U službenoj uporabi kratite riječi samo kad je to potrebno, kad su primjerice nazivi iz drugog jezika, kao što su to NASA ili UNESCO, ili nazivi poznatih udruga, stranaka ili institucija. Kratice i pokrate ne upotrebljavajte ako smatrate da bi mogle otežati razumijevanje teksta. Također, ne upotrebljavajte ih pri stvaranju vezanih tekstova. Tražite li pomoć ako što ne razumijete ili želite ponoviti ili utvrditi? Kad tražite pomoć, razvijate svoje socijalne vještine. Izdvajate bitno, vrednujete svoje znanje i želite bolje naučiti. Pročitajte strip u kojemu je Marin zamolio Leonu za pomoć. Objasnite zašto je Marin mislio da je krivo napisao bilješke sa sata. Tako je, napisao je 2 različita nastavka. Leona mu je objasnila da je sve točno zapisao. Ako pokrata završava glasom i, umeće se j. Ako pokrata ne završava glasom i, bez obzira na to što završava slovom i, ne umeće se glas j. Pokušajte sami. Zaokružite slovo ispred točnoga odgovora s obzirom na pisanje pokrata. Tako je, zadovoljan sam novim PC-em. Ponovite o pisanju pokrata. Istaknuta imena napišite odgovarajućim pokratama. Zaustavite video zapis. Ponovno ga pokrenite kako biste provjerili svoje odgovore. Tako je. I ovaj zadatak nosi 1 bod. Stigli ste do posljednjega zadatka. Primijenite svoje dosadašnje znanje. Uočite i izrecite sličnosti i razlike sa sljedećim skraćenim zapisima. Zapisi novčanih jedinica, veličina odjeće, strana svijeta, načina i jačine izvođenja glazbe i mjernih jedinica pripadaju oznakama. Njih upravo tako zapisane razumiju ljudi diljem svijeta. Ponovite što ste naučili o kraticama i pokretama i zabavite se uz zanimljiv kviz. Na kraju sata zbrojite svoje kapice znanja i pročitajte.
Možete li pomoći drugima, treba li vama pomoć ili trebate još jednom riješiti sve zadatke? Koliko god kapica imali, čestitam vam na uloženome trudu i radu. Za kraj odaberite jedan od triju zadataka za samostalan rad. Osmislite provjeru znanja o kraticama i pokratama. Neka vaša provjera znanja ima najmanje 8 pitanja. Provjeru znanja možete napisati u bilježnicu ili je izraditi u kojemu digitalnom alatu. Pronađite najmanje 5 pokrata ili kratica u medijskim tekstovima. Uočite jesu li napisane u skladu s pravopisnim pravilima. Prepišite rečenice s pokratama ili kraticama u svoje bilježnice tako da pokrate ili kratice zamijenite cjelovitim nazivima. Oblikujte strip u najmanje 6 kadrova u kojemu ćete upotrijebiti barem 3 pokrate i 4 kratice. Služite se hrvatskim pravopisom. Hvala vam na sudjelovanju. Nadam se da ste se zabavili rješavajući kviz i skupljajući bodove. Također se nadam da ste naučili ili utvrdili pravila o pisanju kratica i pokrata. Srdačno vas pozdravljam do neke nove video lekcije.